četvrtom. Početkom nove godine mogući su dvostruko veći doprinosi za poduzetnike prijavljene na pola radnog vremena. O ovoj temi razgovaramo sa gošćama. Pozdravljam Ivu Grković, poduzetnicu. Dobar dan, dobrodošli. Pozdravljam Ivanu Matić, predsjednicu mreže poslovnih žena i poduzetnika, odnosno poduzetnica. Dobar dan, dobrodošli. Evo kako je sada gledati iz vaše perspektive Uljanik. Znamo sve koliko je država stajala i stoji iza Uljanika, evo nema plaće. Kako je to poduzetnicima i poduzetnicama kod vas borba za plaće svaki mjesec? Da, kod nas jako je teško to gledati jer kod nas mi smo na tržištu i mi moramo zaraditi te plaće, a osobito žene poduzetnice su tu još dosta više opterećene zbog obiteljskih obveza. Ono što se znači, kakav je trenutni prijedlog ovog zakona o doprinosima, on predstavlja veliki rizik za poduzetništvo, odnosno prvenstveno za poduzetnike početnike koji jednostavno, dakle, poduzetništvo funkcionira tako da vi kad pokrenete posao, vi ste 3 do 5 godina, mi to kažemo, u rovu, vi hvatate zrak, pokušavate taj posao postaviti na noge i vi jednostavno, vi ste zadnji u tom cijelom lancu. Prije ćete dati svom zaposlenom nego sebi i ovako kako su sad stvari predložene, postavljene, postoji rizik da jednostavno postaje stvarno ludo pokrenuti posao u Hrvatskoj, osobito za žene. Da, evo imali smo primjer, jedna linija kredita gdje će za poduzetnike buduće, gdje će država biti jamac, odnosno državna agencija, i računaju da će to ipak izazvati onu reakciju da građani Hrvatske ipak lakše uđu u poduzetničke vode. A sad imamo jednu posve drugu priču. Dakle, što za vas znači kao poduzetnicu, dakle, dvostruko povećanje doprinosa za rad na pola radnog vremena? Tako je. Možda da samo napomenem početak priče kako je krenulo. Prvi nacrt izmjena zakona o doprinosima gdje se za puno radno vrijeme za članove društva, izvršne direktore, htio povećati bruto za duplo. Naravno, pod pritiskom javnosti i svih ostalih ipak se od toga odustalo. Ono što je u stvari sada ideja je ideja da se izjednači, dakle, mjesečna bruto osnovica za nepuno radno vrijeme sa punim radnim vremenom, što znači da za poduzetnice, prvenstveno govorimo ovdje o poduzetnicima, bi to značilo dupli troškovi. Mogu li to poduzetnice podnijeti? Pa, naravno da ne. Pogotovo mi govorimo o start-upovima, o poduzetnicima početnicima gdje zaista treba neki period od 3 do 5 godine da u stvari staneš na noge. Ono što je zapravo najgore, to pogađa žene poduzetnice, ali i žene koje uopće uz djecu žele raditi, stvarati karijeru, baviti se poduzetništvom. Da, ovo je zapravo jako dobra prilika da pokažemo i da objasnimo, jer mnogi to pitaju zašto pričamo o ženama u poduzetništvu. Evo, to je primjer i mi smo pokazali na našem portalu stvarno kako to izgleda, kako mi radimo, jer žensko poduzetništvo je često vezano za djecu. Poduzetnice kad idu na porodiljni, kad su trudne, nažalost moraju se skrivati kad idu na sastanke zato što će vjerojatno izgubiti taj posao. Porodiljni kao takav ne postoji jer je 70% tvrtki u ženskom vlasništvu do 4 zaposlena, što znači da vi niste velika direktorica koja ode na porodiljni pa je nema, jer ako vi odete više nema tog biznisa. Znači mi smo glavni radnici koji drže taj posao, tako da je život žena poduzetnica sa malom djecom jedna jako surova realnost. Je to izravan udarac i na majčinstvo? Cijelo vrijeme govorimo kako... Pa definitivno. Mislim, imamo situaciju gdje se ljudi odseljavaju, demografska slika je takva kakva je i evo mi dosta radimo sa privatnim sektorom koji prepoznaje žene poduzetnice kao tržišnu nišu koji se treba prilagoditi i naravno da oni to rade zato što misle da će im se to isplatiti jer su te tvrtke, naše tvrtke, koliko god sporo rastu, dugoročno smo profitabilnije. Tako da ako se privatni sektor, banke koje su kompleksne, komplicirane, ako se oni prilagođavaju, mislim da bi to trebala i država, zato što će im se to isplatiti. Hoćete li pozvati saborske zastupnike da ne podrže takvu promjenu? Pa da, naravno. Mislim, to mi radimo i cijelo ovo vrijeme kao brand Women in Adria, gdje apeliramo dakle na saborske zastupnike, a i na ostale da u stvari kao prvo i educiraju ljude, educiraju javnost o tome.
Činjenica jeste da se, koliko god su nam puna usta pomaganja malog, srednjeg poduzetništva, spomenuli ste start-upove, dakle najmanje se pomaže tvrtkama koje nemaju velike profite, da upravo te tvrtke zapošljavaju radnike ili radnice na pola radnoga vremena. Da, znači da bi vi dobili velike tvrtke morate imati jako puno malih jer je postotak uspjeha poduzetnika, početnika jako mali. Znači morate imati jako široku bazu, jako puno ljudi koji žele pokrenuti biznis. Evo malo prije smo komentirali, ako netko tko je nezaposlen ima zdravstveno osiguranje za mirovinsko, nije bitno, ali ako on ima, zašto ne bi se uložilo u ono koji je početnik da ga se ne opterećuje s njim kao nekakva investicija, jel tako? A ne moraju svi pokrenuti posao, nisu svi za poduzetništvo, ne moraju, ali ako imamo onog koji hoće, idemo mu pomoći tih nekoliko godina. Što je najveći strah svih poduzetnika, posebno žene poduzetnice koja ulazi u posao kao početnica? Dakle, što je ono što najviše opterećuje? Pa najviše, ja gledam sa svoje perspektive, znači najviše te opterećuje to da uspiješ dakle na mjesečnom nivou podmiriti te svoje troškove koje država traži. Znači kao član društva, kao direktor postoji minimalna bruto plaća, odnosno bruto osnovica na koju se plaćaju doprinosi. Dakle to je, ja mislim, najveći problem kod svakog poduzetnička. A je li problem u našem društvu, evo kad govorimo o problemima poduzetnika, malog, srednjeg poduzetništva ili ne znam čega, najglasniji su oni koji u realnom sektoru nisu proveli niti sata, nisu nikada u životu isplatili niti jednu plaću, niti jedan doprinos, niti zdravstveno osiguranje, a oni zapravo kreiraju zakone. Tako je. Da. To je najveći problem u stvari kod nas u društvu. I onda dolazimo do ovoga da se povećava doprinos na pola radnoga vremena. Da. Može li se to promijeniti? Dakle, imamo osjećaj da u Hrvatskoj svi sve znaju, ali ono što trebamo znati, tada opet nedostaje ljudi koji će ili imati empatiju ili imati znanje, upravo ovo o čemu vi govorite. Pa mislim da smo iscrpili sve mogućnosti, da dolazimo do kraja, do kud se to može podnesti, tako da ja ne znam koji je više načinni model. Da. Postoji još jedno pitanje vezano za poduzetništvo u Hrvatskoj. Još se smatra da ljudi koji ulaze u privatni sektor nekako ih se gleda drugim očima, pa može i kao buduće onako kriminalce, ljude koji će razmišljati kako da izbjegnu plaćanje obaveza, prevare državu. Da, nažalost, to je takva slika u Hrvatskoj, ali u većini poduzetnika, pogotovo govorimo o mikropoduzetnicima, zaista nije tako. Ja gledam sa perspektive žene poduzetnice koje dosta njih znači je radilo u korporacijama, odlučilo se krenuti u privatno poduzetništvo upravo zbog toga da napravi jedan balans privatnog života i poslovnog, obzirom na način života kako danas radimo. Evo, vi ste došli, pretpostavljamo, iz korporacije u privatno, je vam žao? Ne, nije. Bez obzira na ove sve teškoće? Nije mi žao obzirom na činjenicu da možeš puno lakše kreirati svoje slobodno radno vrijeme i svoje slobodno vrijeme, ali ono što, eto, vodim bitku cijelo vrijeme, to je upravo sa ovakvim problemom kojim se svakodnevno susrećemo. Utjecat će ovo i na radnu snagu. I onako imamo problem radne snage u Hrvatskoj. Posebno, dakle, ljudi koji ulaze u poduzetništvo, odnosno radnici koji će se zaposliti u tvrtkama, ne kao direktori nego kao radnici, kažu da su plaće male. Može li se to promijeniti, ali evo, ako sve ovo uzmemo u obzir, kakvi su sve doprinosi, onda dolazimo do zatvorenog kruga. Mi, većina poduzetnika, znamo da bez ljudi ne možemo, znači bez ljudi ne možete izgraditi, ako nemate dobar tim ne možete izgraditi taj biznis i praktički ono što... A ne možete imati ljude kvalitetne kojih ne platite? Da, ovako sad moramo sebi platiti umjesto da bi to dali tim ljudima, mislim, suludo. Koje akcije ćete poduzeti sada što se tiče pokušaja da promijenite ovo stanje sa doprinosima? Pa poslali smo apel predsjednici, ministru gospodarstva u 2 navrata, pozvali smo ih sljedeći tjedan utorak dodjeljujemo nagrade najboljim poduzetnicama i pozvali smo oba ministra da nam se pridruže. Ima najboljih poduzetnica unatoč svemu, to su stvarno velike žene borci. Pozvali smo ih da dođu, tako da nastavit ćemo do zadnjeg dana
objašnjavati. Kada bi trebao stupiti na snagu, odnosno glasanje o ovom Drugo zakonu? čitanje je Negdje 15.11. 15.11. bi trebalo ići na drugo čitanje. Vjerujete do tada da ćete promijeniti klimu u parlamentu oko toga? Nadamo se. Nadamo se, potrudit ćemo se. Hvala vam na gostovanju u studiju 4, puno sreće u radu i da se svede na praksu, a ne na demagogiju, barem ove ključne teme i problemi koje muče ne samo poduzetnice, nego i sve poduzetnike. Hvala vam. Hvala vama.